Dobar vam večer, poštovani gledatelji, pratite vijesti Slavonske televizije. Završili su prosvjedi seljaka koji su trajali punih 16 dana. Odluku o povlačenju s prosvjednih punktova u Stožeru za obranu hrvatskog sela donijeli su nakon što je iz Ministarstva poljoprivrede stigao traženi dopis kojim je potvrđeno sve ono što je dogovoreno na sinoćnjem sastanku u Zagrebu. Policija na telefonu, a među prosvjednicima smijeh i dobro raspoloženje 16. jutra na prosvjednom punktu kod Županje. Sve je upućivalo na to da će i jedni i drugi uskoro svojim kućama nakon tolikih dana i noći provedenih na hladnoći, snijegu i kiši. Čekala se još samo pisana potvrda dogovorenih točaka iz ministarstva. Od tih svih 12 mogu reći da smo sve prošli i ostala jedna jedina, ajmo reći, točka sa kojom ne možemo biti zadovoljni, a ta je točka, znači punkt 15. ili 14. da vidimo da li će Europska komisija dozvoliti klanje ili nije. Znači, možemo reći ovako da Stožer za obranu hrvatskog sela i Sindikat hrvatskih seljaka spasio je hrvatsku tradiciju. Da ljudi ovih tu nije bilo, ne bi ništa bilo, vjerujte mi. Vjerujte mi. Znači, nema više eutanazije zdravih svinja, to poručujem svima. Imat ćete i svi ćete po repu dobiti od inspektora, policije i tako dalje, koji budu radili protiv hrvatske države. Nema eutanazije zdravih svinja. Budemo li na bilo koji način izigrani, ponovno ćemo se vratiti s prosvjedima nakon nove godine, poručili su iz Stožera za obranu hrvatskog sela. To nikakav problem neće biti. Ali sada će biti, znači, prvenstveno će biti tema poljoprivredno zemljište i natječaj. Ićemo na rušenje svih poljoprivrednih natječaja na način koji su jednostavno zlorabljeni i nisu oni za selo i za OPG, znači za male obiteljske poljoprivredne gospodarstva, nego ih dobivaju oni ljudi koji su doslovno, ajmo reći, veliki koncerni. Ponašanje premijera Plenkovića u svemu ovome Pokrovac je ocijenio nedoličnim. On je dorastao ovom hrvatskom narodu, on je dorastao ovom hrvatskom poljoprivredniku, znači njega ne zanima ovaj čovjek koji je danas 15. dan na zimi, ono njegovo 18 ljudi. To može biti možda da on misli da 18 ljudi koordinira sa ovim prosvjedom. Ne, sa ovim prosvjedom, gospodine Plenkoviću, ja samo koordiniram. Ja sam odgovoran. A 10.000 je bilo ljudi direktno uključeno u prosvjede. S druge strane, Pokrovac je pohvalio angažman novog potpredsjednika vlade i ministra obrane Ivana Anušića, koji se kaže ponio odlično. Odlično. Mislim, gledajte ovako. Mi poslije ovoga, znači, imamo ponovo sastanak, znači za 7 dana, to će biti negdje, da li 14. ili 15. imat ćemo ga u Slavoniji, gdje će biti prisutan potpredsjednik Anušić, bit će prisutna ministrica, i znači za tih 7 dana ćemo vidjeti da li to ide onim redoslijedom kako smo mi dogovorili sa ministarstvom i sa potpredsjednikom vlade. U svakom slučaju, prosvjedi su pokazali da se može doći do promjena i isplati dići svoj glas, kažu ovi ljudi. Prvenstveno se pokazalo odlučnost, ne samo odlučnost Slavonije, nego gotovo cijele regije od Zagreba prema istoku, prema Slavoniji, da su svi seljaci složni, da su svi seljaci ujedinjeni, što se moglo vidjeti i ovdje. Što se tiče ekstremista, oni su samo u premijerovoj glavi, poručuju iz Stožera. To je, znači, ono potez, govor, riječ, rečenice ili slova jednog očajnika koji tone, a vata se za bilo kakve slamke spasa. Nažalost, mi ćemo i ovdje smo pokazali našu odlučnost i pokazat ćemo našu odlučnost i na sljedećim izborima. Ovdje u ovoj vatri koja gori, izgorilo je preko 2000 iskaznica HDZ-a. Seljak neće rušiti državu jer on je država, a prosvjed će uvijek biti opcija, poručili su na odlasku seljaci, sretni jer će Božić proslaviti u krugu svojih obitelji. Kraj godine vrijeme je i za usvajanje gradskih i općinskih proračuna za 2024. Gradsko vijeće Belog Manastira donijelo je tako na sinoćnoj sjednici proračun u visini od preko 9 milijuna eura. Gradonačelnik Tomislav Rob istaknuo je kako je proračun razvojan te prije svega namijenjen razvoju infrastrukture. Jedan od dva najznačajnija projekta za grad Beli Manastir u 2024. godini, a što se odražava i na gradskoj blagajni, bit će dovršetak postavljanja krova na zgradi stadiona u gradskom sportskom parku. Drugi je novi spojni cjevovod Baranjskog vodovoda vrijedan više od 110 tisuća eura. Tu je i niz manjih projekata. Idemo dosta u obnovu nerazvrstanih cesta, tu će biti i ulice i Pančićeva, Bozendorferova, Ljudevita Posavskog, Branji vrh, završetak i popravak svih onih prometnica nakon izgradnje javne odvodnje. Nastavljamo sa vinskim cestama, nastavljamo sa programom potpore i poljoprivrednicima, poduzetnicima,
Socijalni program je otprilike isti kao i ove godine. Ostaju nam i stipendije u istom obimu. Dodaje kako očekuje da će se otvoriti novi poziv za financiranje projekta uređenja spojne ceste Branjin vrh Popovac, za što grad već ima potrebnu dokumentaciju. U jedinom baranjskom gradu u idućoj godini računaju i na potporu vlade. Mogu vam evo reći da nam je prošao projekt upravo izgradnji i novi solarni sustav na domu u Branjinom vrhu, društvenom domu. Projektiramo dalje i mislim da smo evo jučer, koliko sam saznao, u 10 gradova koji rade na zelenoj tranziciji, znači na 10 top gradova u Hrvatskoj koji ulažu u obnovljive izvore, a konkretno solarne elektrane. Energetsku učinkovitost nastavit će se poticati i ugradnjom učinkovite rasvjete u brojnim ulicama. Grad će nabaviti još dva nova podzemna spremnika za otpad vrijednosti 58.000 eura. Oni su vrlo dobro prihvaćeni u gradu Belom Manastiru i njihovim instalacijama riješili smo problem u samom centru i urbanom dijelu. I sada to odlaganje smeća je puno kulturnije, tako da će vijećnici moći odobriti dodatne investicije, a mogu vam još i reći da nam je odobrena prva od dvije prijavljene punionice za električne automobile, tako da će sad i grad Beli Manastir konačno imati mjesto gdje će se moći puniti električni automobili. A u skladu sa izmjenama zakona, gradsko vijeće donijelo je odluku o visini poreznih stopa poreza na dohodak. Mogu sa zadovoljstvom stvarno reći da smo nakon razmatranja, ali još nitko nema stvarni uvid koliko bi prihodi iznosili, s obzirom da je povećanje stope i u ovoj godini na razini 25-30%, zajedno sa prirezom, nismo išli u povećanje stope tako da će sav prirez ostati na plaćama građana koji imaju prebivalište u Belom Manastiru. Stope novog poreza će biti 20% i 25%. Prijašnja stopa od 30% na koje je bio i prirez je u Belom Manastiru zahvaćala vrlo mali broj građana. Oni će sada po svemu sudeći otići na 20%, kazao je gradonačelnik. Dodaje kako ovim žele privući osobe veće platežne moći u Beli Manastir kako bi ovdje plaćali taj manji porez. U najtežim danima obrane grada Osijeka u gradu na Dravi prije 32 godine osnovana je elitna postrojba Hrvatske vojske, 68. bojna vojne policije. Ova jedinica jedinstvena je ne samo po tome kako je nastala, već i po svojim vojnim zadaćama u kojima su nerijetko izravno sudjelovali u borbama. Prigodom 32. obljetnice osnutka 68. danas je odana počast poginulim pripadnicima, a prikazano je i kako danas izgleda Hrvatska vojna policija. U kolovozu 91. predsjednik Republike Hrvatske dr. Franjo Tuđman izdao je zapovjed za ustroj vojne policije, a 7. prosinca u zoni Osijek osnovana je i 68. bojna vojne policije. Njeni pripadnici došli su iz raznih gardijskih brigada gdje su se ranije dokazali u borbenim djelovanjima, ali i svojim autoritetom. Mi smo svi došli u vojnu policiju iz nekih od postrojbi. Ja sam bio u Slavoniji, to jest u Vukovarsko-srijemskoj županiji, jedan od zapovjednika obrane jednog dijela tih mjesta. Tako da smo mi imali osjećaj prema vojnicima koji su dolazili sa ratišta, u kakvom su stanju i šta su doživjeli, tako da nije bilo nekih velikih problema, ali smo znali s tim ljudima obhoditi se i oni su nas poštivali. Kroz 68. bojnu vojne policije tijekom Domovinskog rata prošlo je više od 1500 pripadnika, a bojna je jedinstvena po tome što su osim redovnih vojno-policijskih zadaća izravno sudjelovali u borbama i to na svim bojištima. Jedna od postrojbi koja je isto tako prošla sva ratišta u Republici Hrvatskoj pa i Bosni i Hercegovini, iz ravne Slavonije, vrlo često i u Dubrovačko zaleđe i u Zadarsko zaleđe, tako da evo 13 poginulih pripadnika, 102 ranjena. Danas ćemo i položiti vijence u čast njima. Nakon Domovinskog rata te vojnih operacija Bljesak i Oluja, 68. bojna vojne policije transformirana je u modernu vojnu postrojbu, pukovniju vojne policije oružanih snaga RH. Svoj doprinos daju i u misijama NATO-a gdje su kroz svoje djelovanje, a pogotovo obuku stranih vojnika, stekli veliki ugled. I sam sam bio sudionik tih mirovnih operacija i zasigurno mogu reći da su naši vojni policajci i drugi pripadnici oružanih snaga vrlo cijenjeni u tom okruženju, upravo zbog toga što su usvojili te naše standarde iz Domovinskog rata i vrlo brzo se uklopili u NATO okruženje i u taj svijet. Kako izgleda moderna hrvatska vojna policija, ali i samo djelić onoga za što su sposobni, moglo se vidjeti i na pokaznoj vježbi održanoj u Čepinu. Glavne zvijezde vježbe bili su službeni psi. Ruke gore! Ruke gore! Diži ruke gore! Diži ruke!
Održan je i taktičko-tehnički zbor pukovnije vojne policije na kojem je izložena oprema i naoružanje pripadnika. Od našeg rođenja pa sve do smrti patronažne sestre brinu o svima nama. Briga je bila za kroničnih bolesnika, dojenčadi i trudnica, posao je patronažne službe i u Osječko-baranjskoj županiji koja obilježava 70 godina rada. Patronažna služba u Osječko-baranjskoj županiji ima dugu povijest i jedna je od najstarijih u Hrvatskoj. Patronažne sestre dnevno obiđu i do 8 osoba. U Osječko-baranjskoj županiji ih je samo 63, pa ispada da svaka od njih skrbi o čak 5100 stanovnika. To je velika brojka za sada i ono što u biti nadamo se u budućnosti, budući da sve više ima korisnika, odnosno pacijenata kojima je potrebna patronažna skrb, da će se u budućnosti taj broj smanjiti i da će biti manji, da će se skrbiti na manji broj stanovnika, jer ovo je propisano znači već prije 30 godina i više, a vremena se mijenjaju. Patronažna služba skrbi od rođenja do smrti, od trudnicama i dojenčadi, pa sve do školske djece i palijativnih bolesnika. Također uvijek su na terenu i pružaju zdravstvenu skrb bez obzira na dob. To je upravo ono što zagovaramo cijelo vrijeme, da našim sugrađanima zdravstvena zaštita bude što dostupnija. Posao koji rade patronažne sestre i tehničari, na sreću imao sam priliku se uvjeriti u Domu zdravlja Osječko-baranjske županije, je nevjerojatan pristup i nevjerojatan entuzijazam, volja i želja za odrađivanje svog posla. Praktički patronažne sestre i tehničari su prisutni u cijelom našem životu. A u Osječko-baranjskoj županiji prisutne su 7 desetljeća, istaknuje župan, dodavši kako doista obavljaju odličan posao u svojoj zajednici. Kako pravilno ispuniti imovinsku karticu, a što mnogim političarima u Hrvatskoj baš i nije pošlo za rukom, bila je jedna od tema edukacije u Osječko-baranjskoj županiji. Edukacija u Osječko-baranjskoj županiji Povjerenstva za odlučivanje o sukobu interesa 10. po redu ove godine provodi se diljem zemlje kako bi obveznici pravovremeno podnijeli i pravilno ispunili svoje imovinske kartice. Trenutno će početi period godišnjih obveza podnošenja imovinskih kartica koji počinje sa 1.1. sljedeće godine i traje do 31. siječnja 2024. godine. I u tih mjesec dana obveznici su dužni podnijeti nove imovinske, odnosno godišnje imovinske kartice za 2023. godinu, pa će to biti podsjetnik, dodatni podsjetnik za njihovu obvezu izvršavanja. I prilika za rješavanje potencijalnih nedoumica i nejasnoća oko prijave i što je uopće sukob interesa, a što nije. U javnom prostoru je vrlo česta tema sukob interesa, pa smo onda nekako svi vrlo pametni i komentiramo kada neko od dužnosnika nije dobro popunio, zaboravio nešto staviti u imovinsku karticu i zato je ovo upravo prilika da se takve stvari svedu na najmanju moguću mjeru. Na edukaciju su se odazvali načelnici, općina, voditelji ustanova u javnom sektoru, ali i privatnici i svi koji su u obvezi podnošenja imovinske kartice. Osječko-baranjska županija posljednja je u nizu županija u kojima se održala ova edukacija ove godine. Kako se ohrabriti? U tome djeci pomaže slikovnica Nije me strah o dječaku Tinu koji se bojao baš svega, s pisateljice Dubravke Pađen Farkaš i ilustratora Dražena Jerabeka, a koja je nakon mađarskog izašla u novom izdanju i to na njemačkom jeziku. Tin, plašljivi mamin sin, tako su prijatelji zvali jednog strašljivog dječaka sve dok on jednoga dana nije odlučio da će postati hrabar i potpuno sam otići kroz veliki park do trgovine. Ovu priču iz slikovnice Nije me strah od sada možemo čitati i na njemačkom jeziku. Ali putem, unterwegs, je bilo sveg i svačeg. Lišće se pravilo u neke čudne oblike i plašilo ga je. I onda on je rekao, ali to je sve u moje glavi, da se stales in meinem Kopf. Njemačko izdanje slikovnice i Habe keine Angst predstavljeno na dječjem odjelu Gradske i sveučilišne knjižnice Osijek. Zadatak je za prevoditeljicu s Osječkog filozofskog fakulteta bio kreativan, ali i zahtjevan jer je tekst trebalo formulirati tako da bude shvatljiv malim čitateljima. Ja sam se trudila svakako da ništa se ne izgubi. U tekstu ima jedna pjesmica, pa smo pazili da ta pjesmica još ostane rimovana i nekako mogla bi se teoretski i otpjevati da je potrebno. A i generalno, mislim, u svakom prijevodu negdje gdje se nešto izgubi,
drugoj strani se dobije. Tako da onda tu se postigne ta ravnoteža. Ako nešto moraš izbaciti, negdje malo dodaš, tako da mislim da je to sve ostalo na svom mjestu. Ja vjerujem i nadam se da će i ovi prijevodi zapravo dovesti slikovnicu do one djece, pa čak i onih odrasli, koji se boje nečega što ih vreba ispod kreveta u mraku. Ti na kraju, prolazeći kroz taj gusti park koji zapravo predstavlja život, otkrije da je veliki broj strahova samo u njegovoj glavi i priča, naravno, kao i sve priče, mora završiti dobro. Ideja i projekt su realizirani uz potporu Ministarstva znanosti i obrazovanja. Ovaj projekt nam je važan kako bi očuvali jezike nacionalnih manjina i njima pružili, znači, uvid u ovaj svijet koji možda ne razumiju od najmanje dobi. Tako da nadamo se da ćemo to i postići, s obzirom da će slikovnice biti i odaslane u sve te škole u kojima su zastupljeni i manjinski jezici i programi, posebni programi za nacionalne manjine. Slikovnica na njemačkom jeziku bit će predstavljena i u školama i knjižnicama diljem Slavonije. Odbojkaši Osječke Murse, nakon što su u derbiju kola svladali ekipu Ribola Kaštelu, opet su se okrenuli utakmicama regionalne Mevza lige. Na prvom turniru u Mađarskoj osječki sastav nije uspio ostvariti pobjedu, pa Osječani žele prve bodove osvojiti u svojoj dvorani na ovom drugom turniru ove sezone. Osječani su utorak ugostili ekipu Zadruge iz Austrije i izgubili susret sa 3-1, iako je to bila ravnopravna utakmica u kojoj su Mursaši odigrali odlično treći i četvrti set, ali su uspjeli samo osvojiti treći, ne i izjednačiti utakmicu. Narančasti tako nisu osvojili prve bodove u ovom natjecanju ove godine, ali zato imaju prigodu večeras gdje u ovim trenucima igraju utakmicu sa slovenskom ekipom Kalkit Kamnikom. Osječani silno žele osvojiti prve bodove u ovom natjecanju ove sezone jer su prošle godine imali polovičan učinak od 3 pobjede i 3 poraza, iako će imati vrlo težak ispit sa Slovencima koji su igrali finale prošlosezonske Mevza lige. Ipak osječkoj ekipi naravno nije prioritet rezultat u Mevza ligi, već domaća natjecanja. Trener Mario Tepert prigodu koristi za uigravanje mladih igrača koji tako stječu iskustva kroz međunarodna natjecanja, a trebaju biti okosnica kluba za budućnost. Što se Super lige pak tiče, Mursa nakon 10 odigranih utakmica ima 8 pobjeda i 2 poraza i drži drugo mjesto na ljestvici odmah iza Zagrebačke Mladosti, koja ima maksimalan učinak sa 9 pobjeda iz 9 susreta. Mursaši igraju ogled 10. kola u nedjelju već u Varaždinu, koji je petoplasirana ekipa lige, i to neće biti nimalo lagan posao za Mursu, koja želi doći do nove pobjede. Biće to i posljednja utakmica za osječke odbojkaše ove godine, jer su unaprijed odigrali susret 11. kola protiv Zadra u Gradskom vrtu. Sutra će se u sklopu Adventa u Bizovcu u 18 sati u Kuriji Norman održati otvorenje likovne izložbe akademskih slikara Žane Erdelji, Željka Begovića i Roberta Erdelji. Zabave neće nedostajati ni na Adventu u Kopačkom ritu, gdje će u 17.30 nastupiti folklorni ansambl Bilje, a zatim u 18 sati i pučke pjevačice Župne crkve Svetog Lovre. A što nam na kraju tjedna donosi vrijeme, otkriće nam vremenska prognoza Kristijana Božarova. Sutra će u Slavoniji i Baranji biti oblačnijih i djelomično sunčanih razdoblja i većinom suho, ujutro ponegdje uz maglu, vjetar slab istočni. Jutarnja temperatura će se kretati između -3 i -1, a najviša dnevna od 2 do 5 Celzijevih stupnjeva. Petak će u Osijeku i okolici najprije biti maglovit, a zatim će se izmjenjivati sunce i oblaci. Puhat će slab istočni vjetar, temperatura ujutro od -2 do -1, danju između 2 i 4 Celzijeva stupnja. Bioprognoza će biti povoljna. U subotu će biti umjereno do pretežno oblačno, ujutro ponegdje uz maglu, vjetar slab sjevernih i istočnih smjerova, jutarnja temperatura između -3 i 0, a najviša dnevna od 1 do 4 Celzijeva stupnja. Nedjelja donosi pretežno oblačno vrijeme, ponegdje uz slabe oborine na granici kiše i snijega. Puhat će slab vjetar južnih smjerova. Temperatura ujutro od -2 do -1, dok će se dnevne vrijednosti kretati između 2 i 5 Celzijevih stupnjeva.
Prognozom vremena stigli smo do kraja večerašnjih vijesti. U nastavku pogledajte našu emisiju Otvoreno s gradom Osijekom. Želimo vam ugodan ostatak večeri i doviđenja.